Prošlo je 29 godina od dana kada je slomljena obrana grada heroja Vukovara. Pitali smo građane sjećaju li se pada tog grada. Sjećam se kad su javili da je pao Vukovar, vidjela sam one izbjeglice kako prolaze, strašno, tužno. I danas kad se toga sjetim, jako mi je teško. Znam ja to, bio sam 4 godine u gore po brdima, pa tako da znam kako pucaju granate i kako je, mislim, to znam. A noć je u srcima sigurno, mislim, njima je gore bilo nego nama, sigurno, to nema priče, mislim. Ali mi smo osjetili to, tu grozotu, ali bili smo tu, ali oni su pregaženi. Tako da je to bilo puno gore nego kod nas, bez obzira što su nas isto padale granate. I nije bilo struje ni vode, svega toga, ali par nas je ostalo nekoliko u gradu. Oni koji su tad bili izvan zemlje i čak u izbjeglištu opisali su taj dan. Ja sam isto izbjeglica, prognanica, ajmo reći. Teško je to. Pa ja nisam bila ovdje, ja sam živjela u Australiji, ali sjećam se gledat na televiziju. Jako teško je to vidjet. I žalosno, ali u sve to ima jedan cvijet što raste u budućnost i da se sjećamo. A i u onima koji su tada bili samo djeca, sjećanja ne blijede. Mogu reći da se sjećam, ali ne u nekom lijepom i, ajmo reći, toplom sjećanju. To mi je taj nekako te dane i te godine sam potisnuo i krenuo dalje. U biti, sjećanja su teška, a u biti i nekako potisnuta i zaboravljena. Nisam bio premlad, imao sam 7 godina, tako da se sjećam. U biti, ja sam navršio 7 godina, a sutra je bio napad na Dubrovnik. Tako da se toga dobro sjećam. Pa 77. sam godište. Znači, 14 godina je počelo ovdje u nas. Pa osjećam zašto smo dijeli skoro istu sudbinu. Ja mislim, dušo nismo preživjeli veća stradanja nego mi, tako da... Pa ja mogu se pohvaliti da sam bila u Vukovaru i vidjela sam i toranj, i bila sam i na Ovčari, tako da malo onako jezivo izgleda. Ne sjećam se jer sam 89. godište, tako da se ne sjećam baš ničega, ali vjerujem da će Dubrovnik uvijek pamtit Vukovar i da će mu biti u srcu. Nije tajna kako su ratne rane zbližile Dubrovnik s Vukovarom i kako će Dubrovčani za njega uvijek imati posebno mjesto u svom srcu.